Što je najneobičnija tehnika masaže? Praksa korištenja masaže kao načina liječenja ozljeda, ublaževanja bolova i smanjenja stresa traje već tisućljećima, a poprimila je mnoge oblike od čvetske masaže do japanskog šijacua do terapije dodirom ajurvede u Indiji. Od 770 godine prije Krista do 476 primjer. Kruna. U Kini, budističke su redovnice koristile masažu nožem kada je tradicionalna medicina propala. A u Tajvanu se danas pojavljuje preporod, budući da je više od 180 centara Dao liao ponovno uvelo uporabu teških, tupih crijeva u masaži kako bi uklonilo negativnu energiju iz tijela. Opusti se, to je samo nož. Čelične posude izgledaju poput onih koje se obično nalaze u kuhinjama, osim što imaju tupi rub. Smatra se da oštrica može dostići dublje od prstiju, te da se pomoću dva noža koncentriraju na točke pritiska u cijelom tijelu, koristeći niš čvrstih, sječanih pokreta. Ne radi se o tome koliko je teško udariti, kaže jedan maser za noževe. To je također i prijenos energije, prijenošći.